TakeTones.com. Na jednoj nacionalnoj televiziji objavljeni su rezultati ankete koji su najpopularniji političari za koje će glasati SDP-ovci. Ispostavilo se da od 3 političara koja su navedena, nijedan nije član SDP-a. Prvi je Zoran Milanović, naš aktualni predsjednik, zatim je Anka Mrak-Taritaš, koja je predsjednica stranke GLAS, a treći po popularnosti je Mirando Mrsić, predsjednik stranke Demokrata. Postavlja se sljedeće pitanje. Da li će i ove godine glasači glasati po navici ili će ovog puta pristupiti glasovanju odgovorno?